govoriti oko izbora, s kim će koalirati, hoće li uopće izlaziti s Tomaševićem sad na ove izbore, kako to komentirate? Pa neću to komentirati. Znači, SDP i predsjednika SDP-a Peđu Grbina, koji je zapravo svojim postupcima sve rekao o sebi, ne mislim komentirati. Njih će komentirati građani, nažalost, na sljedećim izborima. Činjenica je da je jedina alternativa zajedništvo i okupljanje na ljevici, a očito Peđa zajedno sa svojim suradnicima nije sposoban to napraviti. Tako da, očito ćemo, nažalost, gledati još jednom prisustvovati još jednom lošem izbornom rezultatu SDP-a upravo u režiji Peđe Grbina i njegovih jataka. Misle da će koalirati s Tomaševićem, vidimo da ne mogu odabrati stranu, jesu li za njega, nisu za njega. Pa mislim da je Tomašević i Možemo su sami rekli da ne žele ulaziti u nikakvu predizbornu koaliciju s SDP-om. Zar to nije odlučeno na njihovim sjednicama, mislim, putem Zoom platforme? Oni tako odlučuju, meni se čini. Mislim da su oni to odlučili još u 6. mjesecu i 7. mjesecu, ako se ne varam. Možda pričate o gradu ili... O gradu za grad. A, o gradu priča. Zagrebu. Da, da. A oni su u koaliciji, dakle, sa u gradu Zagrebu. Mislim za izbore, za narodne izbore. Aha, lokalne u gradu Zagrebu. Aha, što se tiče lokalnih izbora u gradu Zagrebu, a to zaista ne znam. Vrijeme koje pred nama je daleko, ono što je sasvim sigurno u ovom trenutku je da su SDP i Možemo zajedno u koaliciji u gradu Zagrebu, gdje je SDP de facto služi kao smokvin list za svinjarije koje čini Možemo u ovom trenutku, za potpunu nesposobnost i pokušaj krađe gradskih novaca kroz namještene javne natječaje i sve afere koje potresaju ovu gradsku vlast. Žao mi je što se SDP na to sveo. SDP u gradu Zagrebu, nažalost, koji je zbacio preko 70% svoga članstva, teško će na sljedećim izborima napraviti bilo kakav značajan i vidljivi rezultat. Meni je zbog toga žao, ja sam emotivno vezan za tu stranku, budući da sam u njoj i bio predsjednik. Tamo ima mnogih dobrih ljudi, no ovo rukovodstvo na čelu s Peđom Grbinom uspjelo je sve rastirati i postati junior partner, i to smokvin list partner vladajućem Možemo, koji očito u gradu Zagrebu radi što god hoće. Kad se ne pokosi trava, komentiraju da je riječ o tropskoj klimi, kad se fingiraju natječaji, riječ je o tome da se nisu fingirali natječaji, kad se nabavlja plin po čak 2,5 puta većoj cijeni nego što to nabavlja HEP, onda govore da je sve bilo po proceduri, da bi morali plaćati ogromne penale, što jednostavno nije točno. Dakle, munjaju, lažu i kradu.